Dobar dan, poštovani gledaoci. Danas u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno. Prije podne uz prolaznu kišu u jutarnjim satima. Na vrhovima planina možemo očekivati snijeg. Doći će do smanjenja oblačnosti u drugoj polovini dana. Vjetar slab do umjerene jačine sjevernog i sjeverozapadnog smjera. Najviša dnevna temperatura zraka između 19 i 22 stepena. U istočnoj i centralnoj Bosni nedjelja u znaku smirivanja vremena i razvedravanja, ali uz niže temperature. Ponegdje će i dalje biti zastupljeni kišni intervali. Temperaturno kretanje od najniže 17 u Bugojnu i Višegradu do najviše 21 stepen u Konjicu. U regiji Semberije i Posavine porast atmosferskog pritiska donijet će sunčane intervale. Stanovnici će još danas moći uživati u sunčanom vremenu, a već od sutra nas očekuju padavine u vidu kiše. Temperature će biti približno iste, oko 19 stepeni, dok će nešto svježije biti u Tuzli sa 17 stepeni. Na zapadu i sjeverozapadu slična vremenska slika. Obilje sunca bez oblačnosti u Banja Luci, u kojoj će ujedno i maksimalna temperatura zraka dostići 21 stepen. U ostatku gradova također sunčano, ali uz nešto više na oblake. U Hercegovini sunčano vrijeme uz nešto više sivih oblaka bit će u Gacku, Livnu i Tomislavgradu. U ostatku gradova regije protjecat će sunčani intervali bez naoblake. Živo u termometru dosegnuće do najviše 22. podioka u Mostaru. Nešto hladnije bit će u Livnu sa 17 stepeni. U susjednoj Hrvatskoj uglavnom će biti red sunca i red kiše. Samo će u Dubrovniku naredna dva dana preovladavati sunčano vrijeme. Kiša će danas biti prisutna u Nišu i Kragujevcu, dok bi obilje sunca do utorka bilo prisutno u Beogradu. U ostalim gradovima iz okruženja čini se da je stabilizacija u nastavku i naredna dva dana. Izuzetak će biti Beč u kojem će u ponedjeljak i utorak doći do destabilizacije. Pratili ste vremensku prognozu, hvala na pažnji i ostanite uz program OBN televizije.